Dobar dan, poštovani gledatelji i slušatelji. Je li Hrvatska mala problematična zemlja s ruba Europske unije ili su trenutačne razmirice plod borbe za nacionalne interese? To je tema današnje emisije U mreži prvog. Ja sam Tihomir Vinković, a moja gošća je potpredsjednica vlade i ministrica vanjskih i europskih poslova Marija Burić-Pejčinović. Dobro vam jutro. Dobro jutro. Evo, odlučilo je hrvatski državni vrh da neće biti zaoštravanja daljnjih odnosa sa Srbijom, pa ni da nisu točne one najave da ćemo povući veleposlanika iz Beograda. Pa mislim da je retorika koju smo zadnjih dana svjedočili sa srbijanske strane zaista bila i skandalozna i neprimjerena diplomatskom žargonu, koje tu govorimo prvenstveno o zadnjim istupima ministra vanjskih poslova gospodina Dačića. Ali to nije razlog da se ide na tu jednu tešku mjeru u vanjsko-političkim odnosima, da se povlači veleposlanika. Mi želimo graditi dobre odnose sa svim susjedima, dobrosusjedske i sa Srbijom, i mislimo da zaista nema razloga više ići u ovakve prepirke, ali pritom mislim da moramo reći da nije primjereno zaista da dobivamo lekcije od strane režima koji rehabilitira Nedića i slične zločince i fašiste iz Drugog svjetskog rata. Ja mislim da bi time mogli zaključiti ovu cijelu retoriku koju smo slušali ovih dana i optužbe koje su išle na račun Hrvatske i njezinog naroda. I sad kada se vratimo malo unatrag, sve se činilo da će se poboljšati malo odnosi kada je srbijanski predsjednik Vučić došao ovdje u Zagreb. Naravno, ostali su oni problemi za koje svi znamo, a to su recimo nestali, kulturno blago. Pa ovo, od početka rada vlade Andreja Plenkovića mi radimo na odnosima sa svim susjedima i pritom posebno su ti odnosi naši najsloženiji sa Srbijom. I imamo sigurno najviše otvorenih pitanja koje su vezane i za odnose iz prošlosti. U tom kontekstu sigurno pitanje nestalih je prvo i najvažnije pitanje, u ovom trenutku prije svega humanitarno pitanje, jer mislimo da nakon tolikih godina je zaista došlo vrijeme da obitelji i žrtve znaju zapravo, da svi znamo što se desilo, gdje su njihovi posmrtni ostaci i da zapravo možemo na neki način tu priču zatvoriti. Da nam je to jako važno pokazuje činjenica da smo unatoč ovim odnosima koji su u zadnje vrijeme bili sve samo nedobrosusjedski, da smo nastavili razgovarati o nekim pitanjima, među njima i pitanje nestalih. Nova sjednica, novi sastanak je sljedeći tjedan, 8. svibnja. Nadamo se da će do tog sastanka doći i nadamo se da ćemo ovaj put zaista dobiti neke konkretne podatke. Ono što je do sada dolazilo su mali podaci koji nisu jako u ovom trenutku važni. Neke od njih smo već i imali. Nadamo se zaista da će, obzirom da je i tijekom tog posjeta na visokoj razini stavljen veliki naglasak upravo na nestale, da će u tom dijelu se postići najveći napredak. Kažem, mislim da je to prvo od svih pitanja koje imamo. Tu su i ostala pitanja, tu je pitanje zaštite naše hrvatske manjine u Srbiji. Ovo što se događalo zadnjih dana je ponovo dovelo u pitanje njihovu sigurnost, njihov osjećaj da su dobrodošli, da se dobro osjećaju tamo gdje su njihovi domovi. Mislimo da upravo zato i između ostalog i zato treba raditi na dobrosusjedskim odnosima, treba raditi na poboljšanju položaja naše manjine u Srbiji, obzirom da postoji jedan ugovor iz 2003. godine gdje smo se međusobno dogovorili da će se unapređivati status jedne i druge manjine. Mislim da u ovom trenutku se ne može uspoređivati politički status na jednoj i drugoj strani i vjerujemo da treba dalje inzistirati na tome da Hrvati dobiju svoju političku predstavljenost u Skupštini Republike Srbije. Danas jedini predstavnik hrvatske manjine koji je tamo, dakle nije tamo kao predstavnik hrvatske manjine, on je tamo na listi jedne od političkih stranaka iz Vojvodine. Prema tome mi ćemo inzistirati dalje da se tu nešto napravi. Druga pitanja su naravno pitanje sukcesije, pitanje granica, pitanje kulturnog blaga koje je oteto za vrijeme domovinskog rata i niz pitanja koje se vežu, pitanje univerzalne jurisdikcije i tako dalje. Dakle, postoji niz pitanja na kojima mi cijelo ovo vrijeme
radimo. Taj susret koji se desio početkom ove godine, on je samo došao usred zapravo tih velikih napora koje smo mi napravili. Imamo u Ministarstvu vanjskih i evropskih poslova koordinatora za otvorena pitanja koji je zapravo cijelo vrijeme pripremao sastanke, pripremao, dogovarao kako na radnoj razini, tako i na političkoj razini. Tako da je zapravo posjet predsjednika Vučića samo na neki način potaknuo još više one procese koje smo mi već bili započeli. Vi ste sad otvorili neka pitanja, odnosno vratili ste se na neka pitanja. Pitanje univerzalne za pravosudne jurisdikcije. Ipak ovdje kod Srba se ne radi, kod njihovog zakona ne radi se univerzalno, nego nekako je regionalno, što međunarodno pravo ipak ne poznaje. Tako je, to je neki bastard. O tome su razgovarali, bio je ministar Bošnjaković sa svojom kolegicom u krajem trećeg mjeseca u Beogradu. Dakle, radi se o jednom krivo pretočenom instrumentu. Mislimo da to nije dobro za dobrosusjedske odnose, nije dobro da se na takav način primjenjuje, odnosno krivo primjenjuje univerzalna jurisdikcija i zapravo mi ćemo inzistirati na tome da se taj zakon koji u Srbiji na snazi, da se on ne primjenjuje, jer mislimo da on nije samo loš za odnose Hrvatske i Srbije, on je loš i za Bosnu i Hercegovinu, odnose Bosne i Hercegovine, Srbije i svih drugih država u kojima je Srbija bila agresor, a sad zapravo bi željela suditi onima na kojima je izvršila agresiju. Mislimo da je to potpuno neprimjereno. Ali to je i dio onog pregovaračkog poglavlja, recimo 23 i 24, kako je sada razdvojeno sa Srbijom. Koliko mi imamo utjecaja na to? Jer vidimo da se pregovori praktički odvijaju i mimo nas. Dakle, da one najmoćnije države Europske unije guraju Srbiju naprijed zbog, možemo biti otvoreni, rješavanja pitanja Kosova. Pa pitanje geopolitike je uvijek važno pitanje i u svim kontekstima, pa tako i u ovome. Međutim, postoje vrlo jasni kriteriji, budući da su neka od ovih pitanja o kojima smo govorili su pitanje i vladavine prava i pitanje manjinskih prava. Mi smo inzistirali, to je ušlo u takozvana prelazna mjerila u poglavljima 23 i 24 i mi ćemo samo inzistirati na vladavini prava. Dakle, nema nikakvih drugačijih aršina prema Srbiji nego prema drugima. Ono što treba napraviti, trebaju napraviti. A to što se Srbiju gura, naravno da je za tako veliku državu i za odnose u regiji važno da ne dođe do novog rata. Vidimo povremeno da su tu vrlo teški incidenti na Kosovu. Jedan od njih je bio i posjet ministra zaduženog za Kosovo, Sjevernoj Mitrovici. Tako da mi ćemo samo inzistirati da se provodi ono što se treba provesti. Dakle, nema nikakvih posebnih kriterija, ima samo kriterija koji su već uvedeni i u tom smislu, obzirom da su poglavlja 23 i 24 jedna od najkompleksnijih, najtežih, ona su i otvorena na početku i Srbiji očito treba vremena da to ispuni. Još nije došlo to na red, ali kad dođe na red ispunjavanje mjerila, mi ćemo jako inzistirati na tome da sve što treba bude napravljeno. Ali može se inzistiranjem, recimo pitanje udžbenika za hrvatsku nacionalnu manjinu je usvojeno u tim pregovaračkim poglavljima. Pa u jednom trenutku kada je trebalo govoriti o poglavljima koje se tiču, dakle, i pitanja manjina, mi smo to pitanje podignuli. Naime, već je postojao dogovor o tome da se u kontekstu statusa hrvatske nacionalne manjine u Srbiji da se riješi i pitanje učenja na nacionalnom jeziku. Bilo je puno govora o tome da će se nešto napraviti, ali zapravo upravo na udžbenicima smo bili stali. Kada smo pritisnuli to pitanje, pokazalo se da je zapravo ono vrlo brzo riješeno. Tako da mislim da je to bila jedna naučena lekcija i za srbijansku stranu i da ne treba čekati da se pritišće u pregovorima. Ali ako bude trebalo, mi ćemo naravno i u pregovorima o tome razgovarati. Tamo gdje je to pitanje primjereno pregovorima, u ovom slučaju je bilo i to isto tako može biti i kod ovih pitanja drugih koja su ušla u prelazna mjerila. Dakle, tu je pitanje samo vladavine prava i onoga što treba ispoštovati. Spomenuli ste pitanje Kosova, dakle odnosi Srbije i Kosova. Hrvatska je
priznala Kosovo. Vi ste nedavno bili tamo. Dakle, naši odnosi sa Kosovom su sasvim normalni. Mi smo priznali tu državu. Ali što se očekuje od Srbije? Da ih prizna, da bi mogla ući u Europsku uniju ili da se nekakvi posebni odnosi stvore između? Pa odnos Srbije i Kosova je ušao u takozvano poglavlje 35. To su ostala pitanja. Obično se tamo stavlja ono što se ne može dedicirati u jedno od drugih poglavlja direktno kao pravna stečevina. Ovo je pitanje političkih odnosa. Srbija i Kosovo moraju voditi politički dijalog i moraju doći do nekog prihvatljivog rješenja. Nije definirano hoće li to biti i u kojoj formi, dakle hoće li to biti pitanje potpunog priznanja Kosova. To mislim da je zaostaviti onima koji vode proces, dakle koji vode pitanje ispunjavanja poglavlja 35, ali je upravo napredak u tom dijalogu i napredak na tom planu i uvjet napredovanja u cijelom procesu. Tako da nije to samo pitanje na kraju što će se desiti kada Srbija završi pregovore, nego je to pitanje vođenja cijelog procesa. Dakle, ukoliko tog dijaloga nema ili ukoliko taj dijalog je potpuno na mjestu, onda ni jedna ni druga zapravo to je važno reći. To nije samo pitanje kako će Srbija napredovati u svojim pregovorima, to je pitanje i kako će Kosovo napredovati u evropskim integracijama. Dakle, oba dvije strane imaju zadaću i ući u to sa punom vjerom i da dogovore način kako će to pitanje riješiti. Što će na kraju biti prihvatljivo za ispunjavanje poglavlja 35, to ćemo vidjeti. Mislimo da je važno da se u dijalogu dođe do prihvatljivog rješenja. Spomenuli ste pitanje granica. Vidimo kakvi problemi postoje kada granice nisu definirane. Postoji li mogućnost da mi to bilateralno sa Srbijom riješimo? Pa sad možda još jedno, kada već govorimo o granicama, pitanje granice Kosova i Srbije. Mislim da je jako važno. Negdje se po kuloarima isto tako provlači pitanje mijenjanja granica. Naš je stav da je to vrlo opasno. Opasan presedan, jer se onda to može zaista preliti na druge države u regiji, na Makedoniju i na Bosnu i Hercegovinu, i mislimo da je zapravo vrlo opasno i špekulirati sa pitanjem promjene teritorija na takav način. Tako da što se tiče granica, mi ostajemo pri jednom načelu, a to je da se poštuju bivše granice, kako je to Badinterova komisija između bivših republika zacrtalo. Što se tiče naše granice na Dunavu, dakle, mi mislimo da je to jedno od otvorenih graničnih pitanja. Želimo o tome razgovarati. Naime, već su dvije državne komisije o tome razgovarale. Srbija je sa svoje strane to prekinula 2010. godine. Mi bi željeli to ponovo otvoriti. Sa srbijanske strane imamo istu naznaku. Međutim, ovi nedavni događaji nisu baš pripomogli tome da u to odmah krenemo. S naše strane je komisija već spremna, dakle ne samo za granicu sa Srbijom, nego za sve naše otvorena granična pitanja. Mi imamo isti stav, dakle, da pitanje granice treba ići po vanjskim katastarskim općinama bivših republika. Prema tome, jasno je kako su te katastarske općine išle i o tome trebamo sjesti za stol i razgovarati. I mi uvijek razgovaramo, dakle, kad god imamo otvoreno pitanje o cijeloj granici. Dakle, nikad ne možemo reći da je nešto izvan razgovora. Ako smo za stolom, onda je pitanje, dakle, na Podunavlju kako ćemo riješiti tu granicu, znači kako će biti i granica na kopnu i granica na Dunavu. I sada zaključimo sa Srbijom. Ratni zločinac Šešelj najavio je da će 6. ovoga mjeseca ponoviti skup u Hrtkovcima, dakle u jednom srijemskom selu sa hrvatskom većinom, zbog čega je osuđen za ratne zločine, dakle za protjerivanje tih Hrvata. Očekujete li vi dalje zaoštravanje zbog toga? Nažalost, Šešelj je osuđen samo za taj incident u Hrtkovcima. To je možda bio najružniji incident koji se Hrvatima dogodio u Vojvodini. Nama je žao da je žalbeno vijeće presudilo tako da je zapravo samo taj incident i te incidente koji su se događali u Vojvodini i posebno u Hrtkovcima uzeo kao direktno odgovornog Šešelja. Mi mislimo da je bilo takvih razloga za još puno veću kaznu i za njegove zločine koji su direktno ili indirektno njegovom
njegovim djelovanjem počinjeni u Hrvatskoj i Bosni i Hercegovini. Stoga je vrlo opasno i vrlo ružno da se zapravo danas pušta osuđenog ratnog zločinca da ponovo zapravo vrijeđa ljude koji su tamo doživjeli i zapravo slijedom toga iselili iz Hrtkovaca, iz Vojvodine. Tako da se nadamo da će zaista srbijanska strana poduzeti sve da takvo divljanje ponovo se ne dogodi u Hrtkovcima, da se zaista ne dovodi u pitanje jesu li Hrvati kao nacionalna manjina u Vojvodini i Srbiji općenito uopće sigurni za svoj život u svojim kućama. Nadamo se da se zaista neće do toga dogoditi, ali sama činjenica da neko hoda slobodan ko je to učinio i da sjedi u skupštini nije dobra poruka i da zapravo se usudi na takav način vrijeđati sve one koji su zaista puno propatili zbog onoga što se dogodilo u Hrtkovcima i tom kraju. A da mi krenemo malo zapadnije, jučer je održana usmena rasprava u povodu najave slovenske tužbe Europskom sudu zbog kršenja pravila Europske unije jer Hrvatska ne priznaje arbitražu. Vi ste dobili informacije kako je to proteklo. Svaka strana tumači na svoj način, naravno. Pa ja se moram vratiti da zanimljivo je gledati ovaj daljnji nastavak, ali je isto tako zanimljivo vidjeti da se Slovenija najviše poziva na kršenje vladavine prava, a upravo su oni ti koji su grubo prekršili i arbitražni sporazum kad je još on bio na snazi i grubo su prekršili pravila arbitraže. Naime, svaka arbitraža poštiva na nepristranosti i neupitnosti tog procesa. Slovenija je to zaista na jedan vrlo grub, možda samo jednom u povijesti arbitraže, sličan slučaj koji se desio, ali davno, prije stotinjak i više godina. Dakle, mi mislimo da nije trebalo ići na sud. Mi mislimo da je, obzirom da arbitraža je bila tako grubo kompromitirana i prekršena, mi smo iz nje izišli, da smo kao dvije članice NATO-a i Europske unije trebali o tome sjesti za stol, dogovoriti se. Mi smo započeli te razgovore, mi smo nudili rješenje. Mi smo nudili jedan protokol po kom smo mogli vrlo jednostavno sada dogovoriti pitanje granice. Međutim, žao nam je da je Slovenija nije imala volje ni hrabrosti za taj iskorak i krenula je sada ovim pravnim putem. Mislim da je članak 259 na koji se oni pozivaju apsolutno nije u pitanju. Dakle, da se poziva na kršenje evropskog prava. Naše temeljno stajalište koje smo potvrdili u ovom izjašnjavanju jučer pred Europskom komisijom je upravo da nema nikakvog kršenja evropskog prava. Mi kao država članica potpuno poštujemo i provodimo evropsko pravo na svom teritoriju. Postoji pitanje, otvoreno bilateralno pitanje granice i to se zapravo i u ovom jučerašnjem razgovoru pred komisijom, odnosno izlaganju sa jedne i sa druge strane i pokazalo. Meritum stvari je pitanje, bilateralno pitanje granice i pitanje, dakle, koje spada u zonu međunarodnog javnog prava, a ne u područje evropskog prava. Dakle, cijeli jučerašnji skup, cijeli naš pledoaje je zapravo išao u tom smjeru. Mislimo da je rasprava bila vrlo profesionalna, da je bila na visokoj razini, to koliko sam ja sam strane našeg izaslanstva čula, da je bila profesionalna na visokoj stručnoj razini, da je svaka strana izložila svoje stajalište, nije bilo nikakvih novih elemenata, dakle uglavnom ponovljeno ono što je već i u pisanim tekstovima rečeno. Komisija vrlo dobro pripremljena za taj razgovor, dakle pitali su još neke detalje kojih su i zanimali. I mi smo prilično mirni oko toga. Mislimo da je naše izaslanstvo koje je bilo sastavljeno i od naših domaćih stručnjaka i od stranih, da je vrlo dobro zapravo izložilo naš slučaj i vjerujemo da zaista kada prođe tih tri mjeseca, a to će biti, dakle, zaključni datum je 18. lipnja, da će zaista se i utvrditi ono što mi tvrdimo, da nema, da obzirom da arbitražna odluka nije implementirana, u tom se slažemo jedni i drugi, dakle, da onda nije moglo biti ni do bilo kakve promjene na terenu doći, uključivo ni granicu koju zajednički primjenjujemo od 1991. godine. Zajedno smo ušli s njom u UN, zajedno smo ju prihvatili ustavnim odlukama sa jedne i druge strane.
Slovenija je čak ušla i u Schengen sa tom granicom. Prema tome mislimo da sa tom granicom možemo ići dalje. Ono što je nama jako žao je da je Slovenija odustala od jednog dogovora koji smo imali do 2005. godine, a to je da se usustežemo od kažnjavanja na ribara. Dakle, ono što su oni uveli u ovaj slučaj, mislimo da nije dobro i nije dobro susjedski i nije dobro za ljude koji žive sa jedne i sa druge strane granice, posebno ne na ovom morskom dijelu. Dakle, ribari su tamo tradicionalno jedni i drugi ribarili od uvijek. Mislimo da ih treba pustiti da rade svoj posao, a mi trebamo kao odgovorne države riješiti pitanje granice, otvoreno granično pitanje, i mislimo da to možemo brzo. Nadamo se da će nakon izbora u Sloveniji, koji su isto tako u 6. mjesecu, doći vlada s kojom će se moći sjesti za stol i ponovo razgovarati. Dakle, mi mislimo da osim dijaloga, ovaj put kojim je krenula Slovenija, da to nije jednostavno dobar put. Nemaju u ovom slučaju niti dobre argumente. To je sam sudac Evropskog suda rekao, da misli da nisu se pozvali ni na dobar članak ugovora o funkcioniranju Evropske unije. Tako da vidjet ćemo što će donijeti. Ali što će Evropska komisija? Pred njima je sada, oni mogu jednostavno šutjeti i ne očitovati se, mogu stati na jednu ili drugu stranu, mogu izraziti svoje mišljenje. Da, to su tri opcije. Dakle, oni mogu ili nakon toga ne, jednostavno ništa ne dati, što je poruka za sebe. Dakle, to je vrlo jasno bilo da oni misle da tu nema slučaja koji je pred njih stavljen. Drugo je, dakle, takozvano obrazloženo mišljenje koje može ići u smjeru jednom ili drugom. Mi vjerujemo da zaista nema elemenata da bi se, dakle, da su dvije strane željele da se evropske institucije uključe u ovo. Ovo nije pitanje, dakle, otvoreno granično pitanje nije pitanje evropskog prava. Da su kojim slučajem Hrvatska i Slovenija u vrijeme kada su arbitražni sporazum dogovarale to željele, one su to mogle staviti kao jednu točku i onda bi evropske institucije zaista bile nadležne za to. To se u nekim slučajevima ranije događalo. Ovaj arbitražni sporazum koji smo mi međusobno potpisali nije imao nikakvu takvu referencu. Prema tome, mi držimo da nije, niti se ne može pozivati evropske institucije da o tome govore, jer jednostavno nije pitanje evropskog prava. Mi sad dolazimo do Bosne i Hercegovine. Sve je glasnije protivljenje, prije svega izgradnji Pelješkog mosta, ali nedavno smo čuli od člana predsjedništva Bosne i Hercegovine, Bakira Izetbegovića, da se Hrvatska ponaša paternalistički prema Bosni, dakle pokroviteljski prema Bosni i Hercegovini. Pa ja mislim da nije. Opet se radi o jednoj predizbornoj kampanji koja je, nažalost, vrlo rano počela. Dakle, Pelješki most se gradi. Pelješki most je na hrvatskom teritoriju. Most se gradi na neprijeporno teritoriju koji je na hrvatskoj strani. Obzirom da su razgovori o tome dugi niz godina vođeni sa bosansko-hercegovačkom stranom, mi smo zaista uzeli u obzir sve njihove zabrinutosti i gabariti mosta, visina mosta, razmak između stupova mosta zaista omogućava uplovljavanje za tu luku i sada, dakle, većih brodova nego što Neum može primiti. Prema tome, mi smo vodili brigu o svemu. Što se tiče pristupa u neškodljivog pristupa u međunarodne vode, to isto postoji. Nikad nije zabilježen slučaj da to nije bilo dopušteno. Prema tome, to je već po međunarodnom pravu mora. Dakle, Hrvatska nije nikad namjeravala niti namjerava bilo što osporavati što spada u zonu, dakle, neškodljivog pristupa međunarodnim vodama. Međutim, ne znam zašto u ovom trenutku se zaziva takva retorika. Dakle, postoje i jači izričaj koje je gospodin Izetbegović zadnjih dana govorio. Treba se prisjetiti vremena od 1991. na ovamo, posebno prvih ranih 90. godina, kada je Hrvatska zaista prvo bila napadana sa bosansko-hercegovačkog teritorija, a u isto vrijeme zaista, osim što su i Hrvati svojim glasom i bez njihovog glasa ne bi sigurno
nedavno bilo, dakle, na referendumu o neovisnosti, hrvatski glas je presudio u tome da je Bosna i Hercegovina postala neovisna država. Mi smo od početka kao država to zagovarali, predsjednik Tuđman i svi hrvatski državnici od tada. Dakle, nema govora o tome da Hrvatska na bilo koji način dovodi u pitanje suverenitet i stabilnost Bosne i Hercegovine, da pače. Mi smo najveći zagovaratelji toga, jer je i naša sigurnost i naša stabilnost i pitanje hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini u pitanju. Stoga mislim da takve objede ne stoje. Hrvatska je jedna od rijetkih država, posebno je to vidljivo sada, koja zaista pitanje stabilnosti i suvereniteta Bosne i Hercegovine stavlja na prvo mjesto i tamo gdje su možda mnogi zaboravili da još uvijek, nažalost, u ovom dijelu nije do kraja puna stabilnost postignuta, mi to i dalje upozoravamo, tražimo da se tu, dakle, međunarodna zajednica angažira na način kako je to primjereno, dakle, nestabilnost u ovom dijelu Europe može utjecati na cijelu Europu. Danas, sa današnjim tehnologijama, je nestabilnost u Bosni i Hercegovini može biti vrlo brzo nestabilnost bilo gdje u široj regiji. Prema tome, mi smo oni koji zaista zagovaramo i pomažemo Bosni i Hercegovini svugdje gdje je to moguće. Zato mislim da takve objede koje dolaze od gospodina Bakira Izetbegovića zaista nisu primjerene. Hrvatska uvažava Bosnu i Hercegovinu kao punopravnog partnera. Mi smo bili, dakle, prvi veliki posjet hrvatske vlade jednoj susjednoj ili bilo kojoj državi je bio da smo imali zajedničku sjednicu dviju vlada. Dakle, cijela vlada je išla u Sarajevo. Imali smo dnevni red od 50 točaka o kojima smo vrlo otvoreno razgovarali i naravno spremni smo o svim pitanjima koje imamo razgovarati dalje. I sad smo pri kraju emisije. Hrvatska sredinom mjeseca počinje predsjedati Vijećem Europe. Da, jedno od predsjedanja koje zapravo je na neki način i uvod u naše veliko predsjedanje Vijećem Europske unije. Ovog mjeseca u Danskoj, u Helsingoru, ćemo preuzeti 18. svibnja predsjedanje. Mi smo za predsjedanje tom najstarijom evropskom institucijom koja zaista ima tri temeljne stupa, a to su pitanje ljudskih prava, pitanje demokracije, pitanje vladavine prava. Mi smo postali članicom 96. godine i ovo je zapravo prvi puta da Hrvatska predsjeda tom velikom panevropskom institucijom, koja zaista je jedna od organizacija koja jamči najveće standarde ljudskih prava i vladavine prava i demokracije u Europi. To je velika i obaveza, ali i čast za Republiku Hrvatsku i to će biti jedna odlična prilika da se Hrvatska zaista još bolje pozicionira. To je dobra platforma za međunarodne odnose. Mi ćemo u tijekom našeg predsjedanja od 6 mjeseci imati skoro 30 događanja kad su u pitanju naši prioriteti, a prioriteti koje smo definirali su pitanje borbe protiv korupcije i organiziranog kriminala, zaštite manjina i osjetljivih skupina, decentralizacija u kontekstu jačanja lokalne i regionalne samouprave, uključivo i jačanje apsorpcijskih kapaciteta kad su u pitanju fondovi. I četvrti prioritet, pitanje kulturne baštine i kulturnih ruta. Tako da mislimo da će Hrvatska kroz jedan isto tako zanimljiv kulturni program biti predstavljena kako u Strasburu. Po onom programu koji smo napravili zapravo imamo skoro 2 događanja mjesečno tijekom našeg predsjedanja. Dakle, Hrvatska će biti sigurno kulturno možda najvidljivija u sjedištu Vijeća Europe, dakle u Strasburu, ali na političkoj razini mislimo da će to biti puno šira predstavljenost, da ćemo biti vidljivi, jer zapravo Hrvatska predsjeda Vijećem, odborom ministara Vijeća Europe, sa svim važnim temama, sudjeluje u sastancima parlamentarne skupštine Vijeća Europe, kongresa, lokalnih i regionalnih samouprava. Dakle, na puno razina ćemo biti predstavljeni i bit ćemo zapravo zemlja koja na neki način vodi Vijeće Europe tijekom ovog razloga. Hvala vam na gostovanju, poštovani gledatelji i slušatelji. Bila je to potpredsjednica vlade i ministrica vanjskih i europskih poslova Marija Burić-Pejčinović. Ja sam Tihomir Vinković. Završila emisija u mreži prvog i želim vam ugodan nastavak dana uz programe Hrvatske radio televizije.